Novosvećenicima je kad se od nas traži da govorimo o Božjoj riječi, jedno od najvažnijih pitanja na koje naše pitanje, na koju našu muku, na koje naše nejasnoće, Božja riječ daje odgovor. Mi smo, zato jer smo svećenici, davno pristali na to da je Božja riječ odgovor, hrana za glad, tekućina za žeđ, odgovor za naše pitanja, pa nam je jako važno znati što se to s nama događa. Tako nas i prije nego se susretnemo sa Božjom riječi, on tjera da jedno uho otvorimo njegovoj riječi, a drugo našim ljudskim mukama. I da nađemo gdje su povezani. Pa je za nas večeras važno pitanje, ovaj kratki tekst iz Matejeva evanđelja je odgovor na što? Na što od onoga što nas tišti dolazi ovaj odgovor? Čuli ste proroka Amosa, ništa ne čini Gospodin, Bog, a da osnove svoje ne otkrije slugama svojim prorocima. On hoće da mi zajedno otkrijemo koja je njegova namjera s ovim tekstom koji nam je danas dan za hranu, za dušu, za iscjeljenje, za svjetlo. C.S. Lewis je na jednom mjestu opisao da naš ljudski moral naliči fregati jedrilica, one koji žive na moru, a ima sretnika među nama koji žive na moru, znaju da sve jedrilice na nekoj regati moraju ispuniti tri osnovne stvari. Svaka jedrilica, svaka lađa mora biti sposobna ne sudarati se s drugim lađama. To je prva stvar. Druga stvar je, mora biti u stanju sama ne potonuti. I treća stvar je, mora znati kamo je ide, koji joj je cilj. Kaže C.S. Lewis, tako izgleda s našim moralom. Mi u životu moramo naučiti kako živjeti tako da se ne pobijemo između sebe. I drugo što moramo naučiti kako živjeti, da ne umremo, da ne potonimo, nego da preživimo, da plivamo. Ali najvažnije od pitanja je kamo je to sve usmjereno, kamo idemo. E sad, problem s našim svijetom je što ga interesira samo prvo pitanje, da se ne sudaramo i tu ulažemo puno truda. Ali drugo, da ne potonemo, pa to je osobno pitanje svakoga od nas. To se sve manje tiče nas kao zajednice ljudi, pa onda je zato puno ljudi koji imaju potopljen život, jer se to kao svakog osobno tiče. A treće pitanje, naš svijet, i to je vjerojatno prvi put u povijesti, uopće ne želi odgovoriti. Kamo je moj život usmjeren? Kad ste čuli zadnji put da bilo koje na zapadu politička opcija kaže naš život treba doći gdje? Kamo? Pa to je priča svakog od nas. Mi smo u našem svijetu zadnjih desetljeća došli vrlo jasno dotle da je ljudski život i njegovo usmjerenje, kaže Camus, apsurdan. Nema svrhe, nema cilja. On kaže, to vam naliči kao onaj mit o Sizifu. Sizif je osuđen gurati kamen na vrh brda, kad dođe na vrh brda, kamen opet padne dole i on to mora iznova. I to vam je ljudski život, on nema nekog smisla, ali u tom svom uvijek iznova ponavljanju istih stvari mi moramo neki smisao otkriti i naći, makar provizoran. Ako je to tako u našem svijetu u kojem živimo i kojima smo mi poslani, onda ovaj tekst kaže nešto krupno nedostaje
nama u našem svijetu. Prvi element je da ova lađica ide na drugu obalu jer je Isus to zapovjedio. Drugim riječima, pitanje ljudskog smisla i kamo on treba doći. Pa već nam je Bog objavio, on hoće da mi dođemo k njemu. Koji je smisao života koji bi samo plivao po jezeru, ali ne zna kamo ide? Svrha je da iz ovog života dođemo u puninu života. To je važan moment. Drugo što ovaj tekst kaže, pa nismo mi fregata u kojoj svatko ima svoju lađu i ide svojim putem. Mi smo u istoj lađi. Mi smo zajednica. Nas se tiče drugi. Nije mi svejedno hoćemo li potonuti zajedno. Skrbimo jedni za druge. To nam je poziv, to nam je poslanje. Stalo nam je da se odružimo kao zajednica na životu. I sljedeće je da je Bog s nama, ali kao da spava. To je naše vrlo često iskustvo. I onda ovaj tekst kaže da su probudili Gospodina. I on im kaže, što ste plašljivi malovjerni? Nije da vi nemate vjere, ali imate malo. I tako je naš svijet u kojem živimo. Nije da nema vjere, ali je ima malo. I mučimo se sa strahovima. Strahovima za sebe, za druge, strahovima najgore vrste, strahovima od smrti, od besmisla. I izloženi smo tim strahovima od besmisla koji su ovdje preslikane u oluji, u vjetru i valovima. I tad, kaže Matej, on ustade, zaprijeti vjetrovima i moru, te nasta velika utiha. Kao da Matej hoće reći, sve vaše muke mogu se smiriti ako uspostavite dobar odnos sa Gospodinom. I onda se pojavi najvažnije pitanje koje naš svijet uopće ne može čuti. Tko je taj? Tko je on? Dočim mi u zapadnom svijetu postavimo pitanja tko je taj Gospodin, više nas se ne sluša. Jer zapad misli da mu on nema što reći. Matej kaže, to je najvažnije pitanje. Tko je taj da mu se i vjetrovi i more pokoravaju? Da doista tko je taj? Jer se on sad objavio ovdje kao sila koja je jača od sile vjetra i sile mora. Tko je taj? Podsjeća li nas to na onu prvu objavu Boga sa onim prvim elementom, vatrom, na Sinaju kad grm gori, a ne izgara i Mojsije vidi toga privuče i dođe tamo i otkrije što nikada nije vidio. On zna što je vatra, on zna što je destruktivna sila, on zna što znači ubijati, on je to sam činio, on je ima krvave ruke, on znači što, zna što znači destruktivna sila, ali nikad nije susreo da ima sila koja je destruktivna, a ne uništava, koja je jaka, ali ne uništava. Da vatra gori, a ne izgara. Nije li to isto kao i ovdje? Vjetar je grozan, ali u lađi je sila koja zapovijeda vjetru. Pa vjetar nije onaj koji uništava, nego ga sluša. I nije li treći element, ta ista voda koja prijeti životu, stavljena pod njegovu vlast? I mi opažamo da je Bog se objavio na najčudesniji način. On je sila koja može uništiti, ali to ne čini, nego spašava. On je sila koja može biti kao faraon, smrću uništavati sve one koje hoće, ali on to ne čini, on je sila iznad te sile. On je sila iznad nje. I onda opažamo da mu je kozmos podložan,
da nije točno to što nas svijet kaže, kozmosu je posve svejedno kako si ti, to je neutralno. Briga mjeseca i zvijezda i zemlje, jesi ti žalostan, tužan ili ti neko umro, jel imaš smisla u životu ili nemaš. Ovdje otkrivamo da je on gospodar kozmosa i gospodar smisla. Pa za nas možda večeras jako važno da u njemu otkrijemo kako je moguće živjeti tako da se ne sudaramo, kako je moguće živjeti tako da ne potonemo sa prvom olujom i nadasve kako je moguće prijeći na drugu stranu. Jer on zna kamo nas zove i mi možemo poći s njime. Ova slika crkve koja je ugrožena, ali koja će ući u veliku utihu, je za nas jako važna. Jer crkva ima iskustvo prijetnje smrću, prijetnje uništenja, ali ima iskustvo utihe koja dolazi ne iz naših projekata, nego iz toga što je on s nama. Iz toga što nismo ostavljeni, što nismo sami. Pa je za nas jako važno da kao crkva u središtu imamo njega, da mu se možemo otvoriti, da ga možemo buditi, da mu možemo biti poslušni i da možemo ići kamo nas on šalje. Amen.